Ljubljana, Darle, da se provjeri za dva tijela. Da tvoj ruke život da odleti. Sare, sare, treba nam te voli, gratit će se ona da oproštaj da moli. Sare, sare, budi to što jesi, razdravi da činiš na istoj adresi. Sare, sare, treba nam te voli, gratit će se ona da oproštaj da moli. Sare, poštovani prijatelji, dragi gosti, cijenjeni donatori, humanitarci, evo, ja vam neću pjevati. Ja ću pokušati da vam hronološki prenesem, odnosno osjećam potrebu da se obratim vama ovdje koji ste došli iz više razloga. Ovaj koncert u restoranu Halka je u stvari i na jedan način kruna onoga što smo pokušali kao tim uraditi ovih dana za pomoć u liječenju, zbrinjavanju i njegi našeg Amela. Prenosim vam njegove pozdrave iz Tuzle. Upoznat je sa svim onim što se dešava. Jedva se suzdržava da negdje nešto napiše i tako dalje. Ja ću vam se i predstaviti. Predstavit ću se zbog onih zlih jezika kojih ovdje nema. Ja sam Hasan Brkić. Zaposlen, profesor sam u jednoj školi osnovnoj, otec dvije prekrasne djevojčice. Zašto se ovako predstavljam? Predstavljam se zato da bi onaj koji je znao jednog dana doći pa mene upitati gdje su pare. Pare su na računu Raiffeisen banke. Pare su namijenjene samo za jedno ime. Pare su namijenjene samo za jedan cilj, a to je ozdravljenje njega i briga o Amelu Rizvanoviću. Dio sam ovog krasnog tima na čelu sa jednim profinjenim i lijepim gospodinom Suadom Beganovićem. Ja vas molim da ga pozdravite. Kada se 7.9. ove godine ja sam odlučio da priđem tom timu kao čovjek koji nema dlake na jeziku, koji želi da se sve zna i da se u svakom trenutku može na uvid dobiti sve ono što se radi. Ja ću vam reći da će, ako Bog da, dočekamo ponedjeljak popodnevne sate, biti objavljeno javno koliko je novaca prikupljeno, a ovako vam mogu reći da je cifra koja nikad nigdje u ovoj prelijepoj zemlji, ali nažalost lošoj državi, nikad nije prikupljena ovolika cifra. Ona se kreće negdje oko 400.000 konvertibilnih maraka. Pitaju zli jezici kuda, kako, gdje, dokle, zašto,
zbog čega nije preko granice već Amel otišao. Ti zli jezici ne znaju Amelovo stanje, nisu ga nikad ni znali. Nisu nikad dali jedne marke da pomognu u nesrećenom. Ni Amelu, ni hiljadama Amela u ovoj napaćenoj zemlji. I oni mogu samo pričati, a mi ćemo djelima pokazati da možemo. Sad ovo liči na politički govor, ne daj Bože, nisam taj i neću ni biti. Ovako, vjerujte ovom čovjeku, vjerujte ovom timu, mi ćemo sve uraditi da pomognemo, da uradimo zajedno s vama, da naš Amel ugleda, kako reče i ovaj naš kolega Samir, sunce, da ga ugleda i da ga živi, a ne da ga gleda iz postelje. Molim vas, ja ću vam reći začas, odnosno ispričati hronološki šta se desilo, odnosno kako smo mi i kako došli do te ideje da mi koji njemu nismo ništa u rodu, kao komšije ili dalje komšije, pomognemo. Došli smo na taj način što je sasvim slučajno, marginalno Suad Beganović otišao i našao Amela u krevetu. Krevetu kod kuće kako leži i kako moli za pomoć. Prva rečenica je bila upitna i ona je glasila, hoćeš li mi pomoć? Kad sam ja otišao 27.9. negdje oko 8 sati, odnosno 20 sati na večer gore, ušao sam na vrata te kuće hodnikom, skrenuo lijevo i opet lijevo ugledao sam krevet na kojem leži momčić. Momčić od 24 godine i 36 kilograma. Neka se srame oni koji su ga doveli u to stanje. Suad, nakon mog izlaska nisam mogao izdržati, zaista krio sam i suze. Mi je saopćio da od te noći krećemo zajedno sa svim dobrim ljudima, a pokušati se ograditi od zlih jezika, sa svim dobrim ljudima krenuti u borbu. Krenuli smo. U srijedu, kad je bio dan učitelja, kad sam trebao biti sa kolegama, nije da se hvalim, odlučio sam otići zajedno sa Suadom u Tuzlu. Otišli smo sa mojim kolegom, nastavnikom, ja sam putovao u Peugeotu, malom Peugeotu 206, da ne bi oni zli jezici rekli da će spavati u Tuzli u luksuznom hotelu. Spavao sam na podu tu noć da bi ujutro došao do klinike, odnosno do plastične hirurgije i doktorice Azre Pašić, koju sam upitao zajedno sa Suadom, šta, kaže ona meni, a šta? Doktorice, šta je s Amelom? Kaže, ne brinite se, Amel će biti dobro dok je u našim rukama i dok je ovdje, a bit će ovdje dok god dekubitis ne zaliječimo i dok Amel ne ojača za dalje. Ako bude potrebno dalje, ići će dalje. Ako ne bude, on će ostati ovdje. Doktorica nas je uputila da ipak za pismeno mišljenje podnesemo zahtjev direktoru klinike UKC Tuzla, gospodinu Nešadu Hotiću, što sam i uradio, javno smo objavili da smo podnijeli zahtjev. Međutim, još nema odgovora, navodno će slati poštom i tako dalje. Međutim, Suad ide u utorak u Tuzlu i mora ili sutra popodne, dakle, ujutro, utorak će biti tamo i tražit će da nam se da mišljenje o Amelovom liječenju. Zašto ja vjerujem doktorima u Tuzlu? Vjerujem, inače sam vjerovao svim doktorima, ali njima vjerujem zbog toga što su nas izbacili iz kancelarije kad se ugledao Suadov kofer. Kofer im je bio sumnjiv, misle da im nosimo mito. Ne, mi ne nosimo mito, u tom koferu su bili punjači za telefone i nalazi od Amela. Čuvali smo i koču u glavi. Kad smo izašli van prvi put i ostali kofer, onda smo mogli ući. I zamislite još zašto im vjerujem, zato što u svakoj kancelariji UKC-a Tuzla postoji nadzorna kamera. Doktorica Pašić nam je rekla da će sve učiniti da Amela vrati u ono stanje u kojem je bio kad se probudio u Sarajevu iz kome. Znači stanje koje nije poznavalo one rane, one grozne rane koje smo svi vidjeli i na osnovu koji smo uradili ono što nikad niko u ovoj zemlji nije prikupili toliku svotu novca.
Kažu, neće trebati ništa plaćati. I to ću vam reći, pričam istinu, imam tremu. A kažu, ko ima tremu, priča istinu, a ovi napamjet nauče, pa izbiflaju i oduše sjeću. Mi s tim parama nećemo ništa uraditi ako ostanu na računu. Mi ćemo ih usmjeriti tamo gdje kažu oni koji su ih dali, a ne gdje nam kažu zli jezici. Ima amela, na početku sam rekao, na hiljade u ovoj zemlji. Ako Bog da, amel će biti možda i polazište za osnivanje jedne fondacije koja će se baviti pomaganjem onih kojima je pomoć najpotrebnija. Dakle, da vas više ne zadržavam, amel je trenutno u Tuzli. Dijete je u stadiju jačanja gornjeg dijela tijela. Djetetu su oduzeti donji ekstremiteti, dakle, kičmeni stup nije povezan sa donjim dijelovima tijela na kojim se nalaze rane. Možda je to u neku ruku ispasilo njegov život, ili da je, jer da je dolazilo do dodira, moguće da bi, ne daj Bože, jel, došlo do gašenja njegovog života zbog prevelikih bolova. O tome šta će biti sa Amelom, ne možemo niko na pamet reći. Možemo vam obećati, evo ja u svoje ime, predstavio sam se. Rekao sam da sam otac dvije prekrasne djevojčice. Kunim se ja, evo, ispred sviju i u svoje ime. Onaj ko bi zloupotrebio jednu jedinu finingu od ovih para na ovom računu, dao Bog da ga stigne i gore. To je moja poruka. Ja vam želim da vjerujete nama, onim pojedincima koji se pitaju gdje šta, vjerujte ti, nisu nikad nikom ništa ni pomogli. Oni se bave analizama i sintezama, ničim više. Amelom smo uspjeli razgovarati tu srijedu svega 10 minuta. Amel vjeruje Suadu, a mene je zovno i samo mi rekao, pomozi mi, želim ugledati svjetlo dana, jednog dana iz svoje kuće, ako Bog da, izađem odavde. Imam svoje snove, imam svoju maštu. Pomozi mi i molim te izađi, ja želim biti sa Suadom. Ja vam želim da se lijepo provedete. Želim vam da uvijek imate na umu samo jednu stvar, a to je mi zdravi ljudi imamo hiljadu želja, Amel ima samo jednu. Da izađe iz Tuzle, iz one bolnice ili da iziđe, kako ga kažu, tamo da će u Njemačku, Švedsku ili tamo, nije bitno. Ali da izađe zdrav, koliko toliko, da zna cijeniti ono što smo mi uradili za njega. A onaj gore cijeni. Cijenit će Amel jednog dana, vjerujem. Ja se nadam, ako Bog da, kad bude zdrav i pokretan. Hvala vam, Bog vam dao i živi zdrav bili.
voli, da ti budem ja, čuvar tvojih odaja, čuvar tvojih odaja. Samo jednu nedjelju, da te gužvam postelju, samo jednu nedjelju, da te gužvam postelju, sedam noći, sedam dana, bićeš milo. Još nije prošlo sve.
sve. Sutra s tobe ću biti od osme živodane, ja te volim baš na Bogu, svi na me na kućane. Sutra s tobe ću biti od osme živodane, ja te volim baš na Bogu, svi na me na kućane. Da te vidim i da vratim sjećanja u duši i još te volim kako da se stidim, došao sam samo da te vidim i još te volim kako da se stidim, došao sam samo da te vidim. Sve sa mnom smeješ u noćima dugim.
sreće, samo ja na svijetu živim same sreće. Svakom sunce sija, svakom cvjeta cvijeće, samo ja na svijetu živim same sreće. Da je žena varala me, da je žena lagala me, svakog dana ljubav krala i drugom je poklanjala. Da je žena varala me, da je žena lagala me, svakog dana ljubav krala i drugom je poklanjala. Živi bez mene. Da je žena varala me, da je žena lagala me, svakog dana ljubav krala i drugom je poklanjala. Da je žena varala me, da je žena lagala me, svakog dana ljubav krala i drugom je poklanjala. Yeah.
kada bi me pitali, sti bi zjes me djevala, hej, istom sam ti, noću zvijez me brojala, hej, istom sam ti, zoni rosu ugrala, hej, istom sam ti, noću zvijez me brojala, hej, istom sam ti, zoni rosu ugrala, hej. Hoću ja da znam, da se ljubi kako je, hoću ja da znam. Veterinara Mirza Tarabijanovića iz Brehovice za sve vas, a naravno pokušali svako dobro da ozdravi što prije, da sa nama zajedno zaigra ovako. Živi bili, suane, zvodne svijete. Znači poželi od Mirza Tarabijanovića veterinara iz Brehovice. Seba, živi bili! Svaki noći nješto, u snovima ti si, drugim zagrljena, ti se moja nisi. Svaki noći nješto, u snovima ti si, drugim zagrljena, ti se moja nisi. Come on, come on.